Recite kad ste spremni. Viktorija Knežević napravila je presedan u tjednu za nama, najavila je kandidaturu za mjesto gradonačelnice više od 2 godine prije izbora. 2021. to je učinio samo Jadran Barać iz SDP-a, koji sa spletom okolnosti na kraju ipak nije našao utrci za to mjesto. U svakom slučaju Knežević je uzburkala političke vode i dovela do pitanja koga će političke stranke istaknuti kao kandidate za prvo mjesto u gradu. A komentirajući najavljenu kandidaturu Dubrovačke odvjetnice, čelnik Dustre Željko Raguš, koji je i sam već bio kandidat za gradonačelnika, jasno je poručio kako će njegova stranka ponovno istim putem kao do sad. Mi do sada smo uvijek imali svog kandidata, tako da ja i njoj i svim ostalim želim svu sreću, ali mi smo imali svoj put, imamo ga i sad, imat ćemo ga i u budućnosti. Dakle, idete samostalno opet na izbore? U ovom trenutku idemo samostalno i vrlo vjerojatno će to tako na kraju opet i biti. Slično su odgovorili i stranke Srđe Grad, za koje se špekuliralo kako bi se mogli prikloniti Viktoriji Knežević. Srđe Grad je stranka koja je na prošlim izborima i lokalnima, a pogotovo sad na ovim izborima za gradske kotare, pokazala svoju snagu. Pokazala je može biti jedina ozbiljna alternativa HDZ-u i u tom smislu mi ćemo imati svog gradonačelničkog kandidata i svog kandidata za župana. Osim njih svog kandidata mogli bi imati i HNS-ovci, bar ako je suditi prema najavama čelnika županijske i povjerenika za zasad nepostojeću dubrovačku organizaciju. HNS će izaći na sljedeće lokalne izbore sa svojom listom, sa kandidatom za gradonačelnika, kandidatom za župana, županijskom listom, sve ono kako je bilo i do sada. Već to 4 zasebna kandidata za mjesto gradonačelnika. Zaočekivati je da će na izbore samostalno i HDZ, no pitanje je hoće li iznjedriti novog kandidata ili će Mato Franković u utrku ponovi 3. mandat. Ovako je rekao prije posljednjih izbora. Ponovno će se kandidirati za gradonačelnika grada Dubrovnika. Nakon završenog tog mandata više se neću kandidirati za nijednu političku funkciju. No tad ga se ne može čuti kako baš tako izričito govori da neću nove izbore. Neslužbeno doznajemo kako je njegov plan za odlazak u Brisel propao zbog nedostatka podrške iz Zagreba, no pravu istinu pokazat će izbori za Europski parlament koji se održavaju sljedeće godine. A samostalno će na izbore iz Mosta kako su ranije najavili. Naravno da ćemo izići sa svojim kandidatom i za gradonačelnika i naravno sa izbornom listom za gradsko vijeće. Dakle, uz sve navedene može se pretpostaviti kako će i Maro Kristić ponovno biti kandidat za gradonačelnika, a DDS Pera Vičana, koji je u prošlom ciklusu dogurao do drugog kruga, također će, izvjesno je, posegnuti u svoje redove. U tom kontekstu spominje se Lukša Matušić, no to je još uvijek na razini špekulacija. Kod SDP-a je situacija još neizvjesna. Ako neko dijeli razmišljanje poput SDP-a, znači sloboda, jednakost, ravnopravnost, ti su svi dobro došli da idu s nama u borbu za rušenje HDZ-a. Dakle, nakon 8 kandidata i kandidatkinja 2021. čini se kako bismo 2025. mogli imati bar jednako toliko, ako ne i više, stoga je za pretpostaviti kako nas očekuje prilično uzbudljiva izborna utrka.